Moje ime je Iva i radim u Pučkom otvorenom učilištu Korak po korak. Danas ću intervjuirati naše LAT koordinatorice. To su 2 centra igre u Hrvatskoj, Monika Horvat, koordinatorica centra igre u Orehovici i Refika Omer-Čehajić, koja je LAT koordinatorica centra igre u Sisku. Što mislite, po čemu je pristup Toy for Inclusion tako jedinstven i drugačiji od drugih inicijativa koje su također usmjerene na dijete i na njihovu obitelj? Po tome što je usmjeren na cjelokupnu zajednicu, a u samom središtu je dijete. U našem LAT-u su ljudi svih dobnih skupina i oni zajedno osmišljaju i vode naš centar, a u sve namjeri i u cilju da djeci bude zanimljivo i lijepo. Centar znači igre i knjižnica igračaka, dostupni su prilagođeni svim uzrastima djece. Igračke su sve u centru didaktičke i ima ih veliki izbor. Učlanjenje je besplatno, uključuje djecu i osjetljivih skupina, znači različitih dobnih skupina iz različitih sredina i mogućnosti. Centar pruža usluge u području ranog odgoja i obrazovanja u zajednici i osnažuje roditelje kroz odgojne teme. I kako se centar prilagođavao uvjetima pandemije? U doba pandemije naš centar je bio zatvoren, no suradnja se nastavila preko društvenih mreža i aplikacije Zoom. Ja sam osmišljavala i snimala razne videe u kojima sam roditelje poticala na druženje i igru. Pokrenuli smo i YouTube kanal na kojem svi mogu pogledati moje snimke i mogu se na temelju njih izraditi nekakve nove igračke, nove ideje, dobiti za igru i druženje. Zadatke su djeca dobivala na Facebook stranici Centra igre. Zadaci su bili kreativni, zanimljivi i prilagođeni uvjetima kod kuće, te su ih mogla djeca odraditi samostalno ili s roditeljima. Pitanje je, možete li navesti neku situaciju, reakciju ili komentar djeteta ili obitelji koji posjećuju vaš centar igre, a da vas je ta reakcija onako dirnula i ostala u sjećanju? Znači, dječji osmijesi kad oni ulaze i suze kad izlaze, to je nešto što je gotovo svakodnevno. Znači, mala Rea se uvijek rasplače i uvijek ju moraju uvjeravati da treba ići doma. I jako su me se dojmili očevi koji su u 2 ili 3 navrata ispekli brdo palačinki i donijeli na centar. Jedan dječak je rekao, ovdje se osjećam sigurno, opušteno i prihvaćeno. A drugo dijete je reklo da je centar igre mjesto iz njegovih snova jer se tu može stalno igrati. A otac je jedan rekao da je centar jedino mjesto gdje zapravo može kvalitetno provoditi vrijeme sa svojim djetetom jer je kod kuće uvijek previše zauzet. Sjetite 2 stvari za koje biste voljeli da naši tvorci politike znaju. Ovakvo mjesto treba imati svaka sredina i svako dijete se treba igrati u ovakvom prostoru. Ulažite u djecu, to je ulaganje u budućnost. Sredstva koja su potrebna za kupnju novih igračaka. Što vas kao lokalnu akcijsku koordinatoricu čini ponosnima? Sam jako ponosna jer vodim ovako predivno mjesto i mogu doprinijeti djeci i njihovom razvoju. Ja sam ponosna na veliku zainteresiranost roditelja, lokalne zajednice i škole u kojoj je centar igre smješten. Kroz rad u centru igre i mi voditeljice smo zapravo doživjele promjene. Postale smo kompetentnije, emocionalnije i ambicioznije. Zdrav.